Vjera je pojam koji ima puno dimenzija. U prethodnim videima govorio sam o razlici između služenja Bogu vjerom i voljom, a u ovom videu govorim o vjeri kao priznanju nemoći. Zašto je vjera priznanje osobne nemoći? Na Abrahamovom primjeru proučit ćemo iskustvo prave vjere koju nam Biblija predstavlja. Zato pogledajte ovaj video. Srdačan pozdrav! Moje ime je Tihomir Vranić, a naslov ovog videa glasi Vjera je priznanje osobne nemoći. Čovjek je rođen kao biće volje i kao takav čovjek ima sposobnost samostalnog odlučivanja i vršenja izbora. Kada se čovjek u svom životu susretne s pojmovima dobra i zla, neki ljudi se u životu odlučuju za dobro, a neki se odlučuju za zlo. Po tome su oni koji se odlučuju za dobro bolji ljudi od onih koji se odlučuju za zlo. Nažalost, ima mnogo ljudi koji se ne odlučuju ni za dobro ni za zlo, nego žive dan po dan, od situacije do situacije, od prilike do prilike i tada instinktivno odlučuju jesu li za dobro ili za zlo, što im se trenutno više isplati. Među ove tri grupe ljudi najboljima se predstavljaju oni koji svojom slobodnom voljom odlučuju za dobro. I u životu doista trebamo donositi odluke za dobro, a ne za zlo. Ali Biblija, kao Božja istina, predstavlja nam jedan problem čak i kod ljudi koji hoće i žele biti dobri, koji hoće i žele činiti dobro. A taj problem je čovjekovo grešno srce. Mi to zovemo grešna priroda ili grešna narav, iako se ti pojmovi ne spominju u Bibliji. Dakle, ljudi koji hoće činiti dobro, ipak to ne mogu samostalno činiti u svome životu, jer su rođeni kao robovi grijeha, robovi grešne prirode. Zato svima nama treba Božja pomoć, kako bismo praktično u životu mogli činiti dobro koje sveti i moralni Bog očekuje od nas. Da bi nam prikazao taj problem naše osobne nemoći, da u životu sami po sebi ostvarimo ono što je dobro, Bog se koristi Abrahamom, koji je kasnije nazvan otac vjere. Abraham i njegova žena Sara nisu mogli imati dijete. Imati dijete je dobro, no Sara je bila nerotkinja i oni su to znali, pa je to bila realnost njihovog bračnog života. Nisu mogli ostvariti to zajedničko dobro u svom zajedničkom životu. Ali tada na scenu stupa Bog. Bog poziva Abrahama da napusti svoj rodni kraj i uputi se u obećanu zemlju, te prima Božje obećanje koje glasi: Velik ću narod od tebe učiniti. Abraham je poslušao Božji nalog i zaputio se ka svom cilju koji mu je Bog odredio. No kako je vrijeme prolazilo, Abraham i Sara i dalje nemaju dijete. Prilikom ponovnog Božjeg objavljivanja, Abraham se požalio Bogu da i dalje nema potomka. Tada mu Bog ponovno daje obećanje: baštinac će biti tvoj potomak. Da bi pokazao Abrahamu koliko veliko će biti njegovo potomstvo, Bog mu je pokazao na zvijezdano nebo i rekao: pogledaj na nebo i zvijezde prebroji ako ih možeš prebrojiti. A onda doda: toliko će biti tvoje potomstvo. Abrahamova reakcija na ovo Božje obećanje je bila vjera. Abraham povjerova Bogu, a on mu to uračuna u pravednost. Dakle, Abraham je vjerom odgovorio na Božje obećanje, a to znači da je povjerovao da će se to Božje obećanje ispuniti, ostvariti i da će on i Sara imati potomka. Ta Abrahamova vjera, to njegovo povjerenje u Božje obećanje,
je Abrahamu uračunato u pravednost, kaže nam Biblija. No, godine su prolazile, a Abraham i Sara i dalje nisu imali dijete. Jednog dana Sara je predložila Abrahamu da uzme njenu sluškinju za ženu, te da s njom ima dijete koje bi se uračunalo kao Sarino dijete. Abraham je poslušao Saru i sluškinja po imenu Hagara je zatrudnjala s njim. Rodio se sin i nazvan je Išmael. Abrahamu je tada bilo 86 godina. Ovdje vidimo da je Sara zbog svoje starosti izgubila strpljenje i nije više mogla čekati da Bog ispuni svoje obećanje na svoj način. Pa je predložila ljudsko rješenje ovog problema koji su imali. No to nije bilo ispunjenje Božjeg obećanja. Uskoro su se pokazali mnogi problemi koji su proizlazili iz ovakvog ljudskog pokušaja da se riješi problem osobne nemoći, da se ostvari ono što je ljudima nemoguće da sami ostvare. Bog je imao nešto puno bolje i puno veće nego što su i Abraham i Sara tada mogli zamisliti. Zato su i dalje morali čekati u vjeri da će Bog ispuniti svoje obećanje. Godine su i dalje prolazile, te je Abraham navršio 99 godina. I dalje nije imao potomka sa Sarom. Oboje su ušli u godine kada je to postalo nemoguće. No, Bog i tada Abrahamu ponavlja da će imati potomka i da će postati ocem mnogih naroda, te da će iz njega nastati narodi. Tada Bog otvoreno kaže Abrahamu: Saru ću blagosloviti i od nje ti dati sina. Kako Abraham reagira na ove Božje riječi? Abraham pada ničice pred Bogom, ali se nasmija i reče u sebi: onomu kome je 100 godina, zar se može dijete roditi? Zar će Sara u 90. rod rađati? Ove Abrahamove misli su zapisane kako bi nam se pokazalo da je Abraham znao da su i on i Sara stari i da je za njih postalo nemoguće da imaju dijete. Zato Abraham odgovara Bogu: neka tvojom milošću Išmael poživi. Dakle, Abraham tog trenutka nije vjerovao da će se ostvariti ono što je Bog rekao, pa se poziva na sina kojega je dobio sa Sarinom sluškinjom. No Bog ponavlja Abrahamu: ipak će ti tvoja žena Sara roditi sina, nadijeni mu ime Izak. Ubrzo je Bog još jedanput posjetio Abrahama i ponovno mu rekao: vratit ću se k tebi kad prođe vrijeme trudnoće, a tvoja žena Sara će imati sina. Sara je bila skrivena i prisluškivala je ovaj razgovor. Znala je da su i ona i Abraham već ostarjeli, a kod nje je prestalo ono što biva u žena. Pa se Sara smijala i govorila: nakon što sam uvenula, zar da sad spoznam nasladu, a još mi je i gospodar star. Dakle, i Sara je svjedok da je njima bilo nemoguće imati dijete u takvoj poodmakloj dobi. No Bog tada upita Abrahama: zašto se Sara smijala i govorila: kako ću sina roditi ja starica? Zar je Jahvi išta nemoguće? Ovo pitanje koje je Bog postavio Abrahamu je ključno pitanje vjere. Zar je Bogu išta nemoguće? I u Novom Zavjetu Isus je rekao: Bogu je sve moguće. Dakle, Bog želi Abrahama, ali i sve nas, poučiti da je njemu sve moguće. I upravo zato je Bog čekao s Abrahamom i Sarom do krajnje nemoći, do duboke starosti, da bi baš tada, kada je i Abrahamu i Sari postalo jasno da je njima nemoguće da imaju dijete, Bog upravo pokazao da je njemu sve moguće. Jedino što su imali je bilo Božje obećanje da će tako biti. I bilo je tako.
Sara zače i rodi Abrahamu sina u njegovoj starosti, u vrijeme koje je Bog označio. Dakle, što je bio Božji cilj s Abrahamom i obećanjem o potomku kojega on i Sara ne mogu imati prirodnim putem? Božji cilj je pokazati Abrahamu, ali i svima nama koji čitamo ovaj biblijski izvještaj, da je njemu sve moguće. Ono što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Izak koji se rodio nije bio dijete koje je rođeno uobičajenim načinom, prirodno, nego je rođen nadprirodnom Božjom intervencijom. Zato je Izak dijete obećanja, dijete vjere njegovih roditelja. Abraham i Sara su se nasmijali u svojoj poodmakloj dobi na Božje obećanje da će tada dobiti potomka, jer su razmišljali svjesni svoje stare dobi i osobne nemoći da se to ikako više ostvari u njihovom zajedničkom životu. To je ljudsko razmišljanje. Zato ih je Bog prekorio riječima: zar je Bogu išta nemoguće? Oboje, i Sara i Abraham, tada su vjerom priznali da je Bogu sve moguće, pa to svjedočanstvo nalazimo zapisano u spisima Novog Zavjeta. Za Saru piše: vjerom i sama Sara, i to unatoč poodmakloj dobi, postade sposobna da začne, jer je držala vjernim onoga koji joj je obećao. Zato se i rodiše od jednog jedinog čovjeka, i to gotovo mrtva, potomci tako mnogobrojni kao zvijezde nebeske i kao neizbrojivi pijesak na morskoj obali. Dakle, unatoč svojem smijehu kao pokazatelju prvobitnog nevjerovanja zbog prirodnog stanja, zbog starosti, Sara je ipak nakon toga pokazala vjeru u Božje obećanje i tako je postala sposobna da začne i rodi sina. Abraham je unatoč svom stanju starosti i obamrlosti tijela vjerom prihvatio Božje obećanje, pa je iza njega napisano: on promotri potpunu obamrlost svoga tijela, bijaše mu blizu 100 godina, i obamrlost Sarina krila, i ne pokoleba se u vjeri. Nije oklijevao nevjerom u Božje obećanje, nego se ojačao vjerom, davši Bogu slavu, potpuno uvjeren da je Bog kadar ispuniti što je obećao. Tako su oboje, i Sara i Abraham, putem vjere da je Bog sposoban ispuniti svoje obećanje unatoč njihovoj osobnoj nemoći, postali sposobni postati roditelji onda kada je to bilo biološki nemoguće. Nemoć se pretvara u moć samo Božjom intervencijom. Vjera je priznanje osobne nemoći. Vjera je priznanje da nam nužno treba Božja pomoć. Vjera je priznanje da mi sami, bez Boga, nikako ne možemo ostvariti moralni život kojega sveti i moralni Bog očekuje od svakoga od nas ljudi. Samo putem osobne vjere Bog nam može pomoći da u našem životu ostvarimo njegova obećanja o slobodi od grijeha i novom životu, Bogu na slavu, a bližnjima na blagoslov. Naše obraćenje, novo rođenje, novo srce, sloboda od ropstva grijehu, novi život u pravednosti po vjeri, sve su to Božja obećanja koja nalazimo zapisana u Bibliji, a mogu se ostvariti u našem životu samo vjerom. Moramo priznati svoju osobnu nemoć da sami ostvarimo ovo na što nas Bog poziva, na moralnost, na pravednost, na dobrotu. Pa se moramo vjerom pouzdati u Krista i njegovu moć da nas On osposobi da to što je nama samima nemoguće, postaje moguće u zajednici s njim. Sve mogu u onome koji mi daje snagu, zapisao je Pavao. Isus je jasno rekao da bez mene ne možete ništa učiniti. Ovaj stih možda još jasnije razumijemo kada ga prevedemo ovako. Odvojeno od mene
ne možete ništa učiniti. Ovaj prijevod nam još više naglašava tu našu zavisnost o tome da budemo u zajednici sa Isusom, jer ništa ne možemo učiniti kada smo odvojeni od njega. Dakle, ono što je nama osobno nemoguće učiniti kada smo odvojeni od Krista, postaje nam moguće onda kada smo u zajednici s Kristom, kada smo u Kristu. Pavao je zapisao čak i ovo: ako je tko u Kristu, on je novi stvor. Staro je nestalo, novo je nastalo. Dakle, Pavao kaže da onaj tko je u Kristu, tko je vjerom prihvatio Krista i živi u zajednici s njim, taj je sada novi stvor, što govori o novom stvaranju, o novom stvorenju. Staro je nestalo, dakle nestaje stari čovjek grijeha, a novo je nastalo, nastaje novi čovjek pravednosti po vjeri. Sve to je moguće samo putem vjere. A to znači priznanjem naše osobne nemoći da sami postignemo to u našem životu i priznanjem Bogu da nam je to moguće samo u zajednici s njim, po Isusu Kristu, Gospodinu našem. Tako vjera predstavlja priznanje naše osobne nemoći. Kada ovo znamo, sada nam može biti jasno zašto mnogi ponosni i arogantni ljudi ne mogu imati vjeru. Oni ne mogu ovisiti o nekome, pa tako ni o Bogu, jer ih njihov osobni ponos onemogućava u tome. Zato ne mogu biti ni ponizni, ni zahvalni na onome što su dobili kao dar od Boga. To je život, to su sposobnosti. Jer oni sebi umišljaju da sve to zaslužuju zbog svoje umišljene veličine, kao da je Bog dužan njima, a ne oni Bogu. Zato ponosni i arogantni ljudi ne mogu razviti vjeru kao priznanje svoje osobne nemoći, jer ih osobni ponos onemogućava u tome. A da bi to ipak postigli, moraju se prvo poniziti, osloboditi svog ponosa, postati duboko svjesni svoje ovisnosti o Bogu, te mu tek tada zahvaliti na svemu što su dobili od njega, te vjerom priznati svoju osobnu nemoć da sami sebe spase od svojih grijeha. Tako Božja ljubav i Božja dobrota putem vjere mijenjaju ponosnog čovjeka u poniznog čovjeka, u čovjeka vjere. U Novom Zavjetu imamo zapisanu Isusovu usporedbu koja govori upravo o nemoći ljudi da se sami spase. Isus je rekao sljedeće riječi: kako mučno bogataši ulaze u kraljevstvo Božje. Lakše će deva proći kroz ušicu igle, nego bogataš ući u kraljevstvo Božje. Tko se onda može spasiti? Upitaše ga slušatelji. On odgovori: što je ljudima nemoguće, to je Bogu moguće. Ova Isusova prispodoba nastala je nakon razgovora s bogatim mladićem. Kada je bogati mladić čuo Isusov poziv da proda sve što ima i podijeli siromasima, pa će imati blago na nebesima, udaljio se vrlo tužan zbog onoga što je čuo. I tada Isus komentira njegovu reakciju ovim riječima koje sam naveo. Na prvi pogled, Isus kao da govori kako bogataši ulaze u kraljevstvo Božje, ali s velikom mukom. No tada dodaje jednu nečuvenu usporedbu. Lakše će deva proći kroz ušicu igle, nego bogataš ući u kraljevstvo Božje. Njegovi slušatelji su se zapanjili kada su ovo čuli. Zašto? Zato što se u ono vrijeme smatralo da je bogatstvo znak Božje naklonosti i blagoslova, odnosno smatralo se da je bogatstvo jamstvo spasenja, jer pokazuje dobar odnos s Bogom. No Isus šokira svoje slušatelje riječima da bogataši mučno ulaze u kraljevstvo, te da je lakše devi proći kroz ušicu igle, nego bogatašu
ući u kraljevstvo Božje. To je slušatelje potpuno zaprepastilo, pa zato pitaju Isusa, tko se onda može spasiti? Njih je sada zanimalo, tko se može spasiti ako se ni bogataši, za koje se smatralo da su od Boga blagoslovljeni i prihvaćeni, ne spašavaju. Isusov odgovor ponovno šokira njegove slušatelje. Ljudima je nemoguće, ali Bogu je sve moguće. Isus jasno kaže da je ljudima, pa tako i bogatašima, nemoguće ući u kraljevstvo Božje, ali nije vrijeme za očaj, jer Isus odmah pokazuje na rješenje te nemoći, na Boga kojem je sve moguće. Nažalost, od ljudi koji ne razumiju ispravno ovu Isusovu poruku, često možemo čuti tumačenje kako su u Jeruzalemu postojala gradska vrata koja su bila jako niska. Navodno su ih zvali ušica igle, pa da je deva morala kleknuti i jako se pomučiti da bi kroz njih ušla u grad. Isus nije o tome govorio, niti je dokazano da su postojala takva vrata u Jeruzalemu. Isus je govorio o stvarnoj igli i ušici, otvoru na kraju igle kroz koji se provlači konac. Isus kaže da će lakše deva proći kroz taj mali otvor na igli nego što će bogataš ući u kraljevstvo Božje. Dakle, potpuno je jasno kako Isus govori o nečemu što je nemoguće, a on je to i rekao riječima, ljudima je nemoguće. Dakle, Isus govori o onome što je ljudima nemoguće, a zatim pažnju svojih slušatelja usmjerava na Boga, jer je Bogu sve moguće. Tako Isus preusmjerava pažnju svojih slušatelja sa volje na vjeru. Bogataši imaju volju ući u kraljevstvo, ali im je to nemoguće. Zato im to postaje i mučno, kako je Isus rekao u ovoj prispodobi, jer se ne mogu odvojiti od ropstva bogatstvu. Možemo reći da bogatstvo ima njih, a ne oni bogatstvo. Da bi bilo tko, pa tako i bogataš, ušao u kraljevstvo Božje, mora se vjerom pouzdati u Boga. A to konkretno znači, unatoč svome velikom bogatstvu koje posjeduje, mora Bogu priznati svoju osobnu nemoć da živi i da bude u svom srcu onakav kako Bog to zahtjeva od svakog čovjeka, moralan, pravedan, dobar, pa zato mora vjerom prihvatiti svoju osobnu nemoć da to sam ostvari u svom životu, te se pouzda u Božju pomoć kako bi se to ostvarilo u njegovom životu. Zato ta očekivana pravednost, moralnost i dobrota ne potječu od samopravednosti, odnosno od naših vlastitih djela, od naše volje, nego potječe od naše ovisnosti o Bogu, ovisi o Božoj pomoći, pa se zato radi o vjeri. Zato jedino što mi kao ljudi danas u našem životu možemo i trebamo postići, jer smo od Boga na to pozvani, jesu moralnost, pravednost i dobrota po vjeri. A to znači samo kroz zajednicu s Isusom Kristom. Isus je to rekao riječima, jer bez mene ne možete ništa učiniti. A apostol Pavao je na to dodao, sve mogu u onome koji mi daje snagu. To je prikaz vjere. Ništa ne mogu bez Krista, sve mogu u zajednici s Kristom. Zato je vjera priznanje osobne nemoći kako bi se na nama nastanila Kristova snaga. Kada ovo znamo, blago nama ako vjerom prihvatimo Isusa Krista kao svog osobnog spasitelja od naših grijeha. Na taj način, kroz vjeru, mi priznajemo našu osobnu nemoć da sami sebe spasimo, te vjerom prihvaćamo Boga i njegovo spasenje koje nam je osigurano kroz Isusa Krista, spasitelja našeg. Neka to bude i tvoje osobno iskustvo vjere. Srdačan pozdrav i obilje Božjih blagoslova ti želim.